Dragi mladi, draga braćo i sestre, kada me neki dan nazvao pater Ike i pitao bi li predvodio svetu misu u Palmotićevoj, u Bazilici srca Isusova, misu za mlade u petak, rekao mi je nek smislim neku temu. I sad, nakon nekoliko dana, mi smo se čuli, ja sam mu rekao, Ike, imam tri teme. Prva tema je Ivan Krstitelj. Nalazimo se u Došašću, to je zgodna tema. Ima tu svašta što bi se moglo mladima reći. Druga tema je srce Isusovo. Bazilika srca Isusova, zašto ne? Može i ta tema. I treća tema je kako prepoznati pravu ljubav. Nisam stigao izgovoriti rečenicu do kraja. On je rekao, ovo treće. Zašto baš ovo treće? Iz kojeg razloga je ta tema toliko privlačna, toliko važna? Kako prepoznati pravu ljubav? Prije svega, da li je to tema koja se tiče samo mladih ljudi? Da li je to nešto što bi trebalo zanimati samo mladog čovjeka? Je li to za one koji su u vezi? Za one koji hodaju? Je li to tema koja interesira posebno njih? Odgovor je ne. Ovo je tema koja se tiče svakog čovjeka u svakoj fazi njegovog života. Bez obzira je li svećenik, redovnik, je li u braku, je li posvećen Bogu kao laik, kao što je bio Ivan Merz. To je tema koja se tiče svake osobe. Zašto? Pa bi bismo to znali, moramo se pitati koji je smisao našega života. Koji je smisao tvojega života? Zašto ti živiš? Možda će netko reći, evo ja živim zato da meni bude dobro. Ali ako živiš zato da tebi bude dobro, onda postoji puno toga u tvome životu što se ne može objasniti. Ne mogu se objasniti tvoji roditelji koji su bili super, ali možda nisu do kraja ispunili tvoja očekivanja. Ne može se objasniti posao na kojem provodiš 8 sati svaki dan. Ne može se objasniti bolest koja svako toliko posjeti nekoga od nas. Ne može se objasniti starost, jer to sve nisu situacije u kojima je nama uvijek dobro. I ako je smisao života taj da tebi bude dobro, onda su sve ove situacije neobjašnjive. Netko drugi će reći, smisao je života taj da budem uspješan. Ali ako je smisao života taj da budeš uspješan ili uspješna, stani pred jedno dijete s Downovim sindromom, koji je anđeo koji hoda po ovoj zemlji i reci njemu da je smisao života da bude uspješan. Reci to njemu. Jer možda ćeš ti biti uspješan, ali nećeš nikad znati voljeti kao što voli jedno dijete koje ima Downov sindrom, koje je nevino, koje te gleda čistim pogledom i koje nema trunčicu zločestoće u svome srcu. Koji je smisao života? Smisao života je ljubav. Jedino ljubav može objasniti naš život. Jedino ljubav može objasniti tvoje križeve koje imaš. Jedino ljubav može objasniti tvoju povijest. Jedino ljubav može objasniti zašto je Gospodin dopustio da padneš i da ponovno ustaneš. Jedino ljubav može objasniti zašto tvoj život ne izgleda onako kako ti bi želio da izgleda. Dakle, razlog zašto smo tu na zemlji, razlog zašto nas je Gospodin stvorio jest taj da bismo se naučili voljeti. Da bismo naučili ljubiti. A što je ljubav? Da li je ljubav osjećaj? Je i osjećaj. Ali nije samo osjećaj. Jer kad jedna majka ustaje četvrti put u noći jer njezino dijete plače, ja ti garantiram da ne osjeća baš ništa. Da pače. Ali ona ustaje svejedno. I to je ljubav. Premda ništa ne osjeća. Ona daruje svoj san, ona daruje svoj mir, ona daruje svoju toplu postelju,
svome djetetu koje je možda te noći bolesno i koje traži njezinu pomoć. I mi to zovemo ljubav. Zato jer vidimo da se tu pojavljuje dar. Dakle, ljubav jest dar, ne osjećaj, nego dar. Dakle, smisao je života ljubav. Ljubav jest dar. Ali ako je ljubav dar, postoje različite forme ljubavi. Postoje različite forme kako ti možeš darovati svoj život. Koja je tvoja? Evo, na primjer, pater Ike i ja, mi ljubimo tako što propovjedamo, tako što molimo, tako što služimo svojim zajednicama, tako što izgrađujemo crkvu. To je naš način ljubavi. Ivan Merz, koji je tamo bio pokopan, koji je još uvijek tamo pokopan, a koji je bio i nadahnjivao se na karizmi svetog Ignacija Lojolskog, nije bio svećenik, nije bio u braku. Njegova forma ljubavi bila je darivanje i formacija mladih u ono vrijeme. To je bio način kako je on ljubio. I onda postoji i treća forma ljubavi. To je obiteljski život. To je ljubiti izgrađujući crkvu u malom. Izgrađujući kućnu crkvu. Koja je tvoja forma ljubavi? Evo, ja sam u Zagrebačkoj nadbiskupiji zadužen za to da pomažem mladima u tome da prepoznaju koji je njihov poziv. A prepoznati koji je tvoj poziv znači prepoznati koja je tvoja forma, kako ćeš ti ljubiti na najbolji način. A kako prepoznati pravu ljubav? Kako prepoznati vlastitu formu ljubavi? Dakle, ti sad hodaš, imaš dečka ili imaš curu, vi hodate. Sad hodajući po Palmotićevo i malo sam se šuljao iz jednog para koji dolazi ovdje na misu i razgovarali su baš o tome. Objašnjava jedna sestra drugoj sestri. Kaže, moraš imati ono nešto, mora biti ono nešto. Morate imati ono nešto između sebe. Što je to nešto? Dakle, moje pitanje za tebe je, kako ćeš ti znati da je baš ta osoba s kojom hodaš trenutno prava osoba za tebe? Ili ako nemaš nikoga s kim hodaš trenutno, kako ćeš znati, kad upoznaš nekoga, prepoznati da je baš on taj pravi? Što mislite, je li to važno pitanje? To je važno pitanje. Evo vidite, kako to prepoznati? Kada jedan par dolazi na vjenčanje, koja je najvažnija stvar koju njih dvoje mora imati? Kad recimo tu ulaze u Palmotićevu, u crkvu, u Baziliku Srca Isusova, dolaze na vjenčanje, koja je najvažnija spoznaja koja njih dvoje mora imati da bi se mogli vjenčati? Najvažnija spoznaja jest ta da njih Bog zove na brak. I to baš njih dvoje. To je najvažnija spoznaja koju njih dvoje mora imati. Kako se dolazi do toga? Da li je moguće znati koju ti je osobu Bog poslao u život i s kojom osobom Bog želi da ti sklopiš brak ili budeš u vezi? Da li je to moguće spoznati? Odgovor je da. To je moguće. A da bismo to mogli, moramo prvo vidjeti tko smo mi. Moramo prvo vidjeti ti kao čovjek tko si. I tu nam u pomoć dolazi Sveti Pavao s ovom prvom poslanicom Solunjanima, koja je najstariji spis Novoga Zavjeta. Puno starija nego što su evanđelja. Dakle, ova poslanica Solunjanima je najstariji tekst u Novom Zavjetu. I tamo Sveti Pavao, vrlo rano, neposredno nakon što je Isus napustio nas, neposredno nakon što je uskrsnuo, vrlo brzo u onim prvim vremenima piše: a sam Bog mira, neka vas posvema posveti i cijelo vaše biće, duh vaš i duša i tijelo, neka se besprijekornim sačuva za dolazak Gospodina našega Isusa Krista.
Evo, u ovoj jednoj rečenici ti imaš čitavu biblijsku antropologiju. Tko je čovjek? Kako funkcionira čovjek? Čovjek je, kaže Sveti Pavao, duh, duša i tijelo. I svaka od tih dijelova je važna da bi ti prepoznao koja je prava osoba za tebe. Idemo redom. Što je prvo? Prvo je tijelo. Morate znati da u katoličkoj crkvi nitko ne može sklopiti brak između koga ne postoji nešto što se zove fizička privlačnost. To znači da bi ti mogla, da bi ti mogao prepoznat pravu ljubav, prvi uvjet bez kojega mi nemamo uopće o čemu razgovarati, jest da između vas dvoje postoji fizička privlačnost. Fizička privlačnost. Zašto? Zato jer čovjek nije anđeo. Nije samo duh, nego je i tijelo. I obično prva stvar koju mi primijetimo jedni kod drugih jest taj vanjski izgled, tijelo. I onda dođemo dalje i primjećujemo i druge stvari. Međutim, prvi kriterij da bi ti znala, da bi ti znao je li osoba za tebe ili nije, jest fizička privlačnost. I odmah ću reći, bez obzira što se sad ovo snima i tko zna ko će to sve čut, nema veze, ja ću to svejedno reći. Tu su u većoj opasnosti djevojke. Zašto? Zato jer koji puta, i to znam iz iskustva, djevojke znaju napraviti sljedeću operaciju u svojoj glavi. Kažu, pa dobro, nije idealan, ali ko će naći boljeg? Taj je koji je. Šta ću sad tražiti? Nije to baš jednostavno, nije to baš lako. I ti se uvjeriš da ti se sviđa. Ne, to tako ne ide. Dakle, nemoj se uvjeravati. Prvi uvjet za sklapanje braka jest fizička privlačnost. Prvi uvjet da prepoznaš pravu ljubav jest fizička privlačnost. Kasnije ćemo to primijeniti na druge pozive, ali ajmo početi s brakom, jer mi se nekako čini da ste vi svi ovdje došli moliti za ljubav. Bilo da se ona dogodi ili se već dogodila, pa sad gledate je li to to ili to nije to. Ok, fizička privlačnost. Moje pitanje za tebe je, da li je to dovoljno? Šta mislite? Nije. A zašto to nije dosta? Znaš zašto? Sad kad ovo kažem, opet će djevojke pasti u nesvijest. Polako. To nije dovoljno zato jer nije isključivo. To znači, ti ćeš u životu susresti jako puno muškaraca i jako puno žena s kojima ćeš imati fizičku privlačnost. I sad žene padnu u nesvijest jer kažu, pa on vidi samo mene. Odgovor je ne. On ne vidi samo tebe. Zbog toga li dragi Bog na nebu u svom beskrajnom milosrđu između muškaraca i žena ugradio ono što se zovu mehanizmi fizičke privlačnosti. Kad bi se tebi u životu mogla svidjeti samo jedna žena i kad bi se tebi u životu mogao svidjeti samo jedan muškarac, nikad nitko ne bi ušao u brak, zbog toga bi bilo malo vjerojatno da naiđeš baš na tog koji možda živi na drugom kontinentu. To znači, fizička privlačnost je nužna, ali nije dosta. A nije dosta zato jer nije isključiva. Ok. Idemo dalje. Koji je dakle drugi uvjet koji je potreban? Vi se previše smijete, ovo je sveta misa, čovječe. Jer smijem ja ovo raditi ili ne smijem? Još će mi kasnije reći da sve sam to radio u Palmotićevo, je. Dobro. Drugi uvjet da bi ti prepoznao pravu ljubav jest da ti nisi samo tijelo.
Nego kaže Sveti Pavao u poslanici Solunjanima da smo mi i duša, na grčkom psihe, ili ti psiha, ili ti karakter, nismo samo tijelo. Prema tome, za spoznaju prave ljubavi nije dosta samo fizička privlačnost. Potrebno je nešto više. To više zove se karakterna srodnost. Ok? Karakterna srodnost. To dečkima duže treba. Sad ćemo malo po dečkima. Dečki prvo primijete fizičku privlačnost. I onda im treba jako dugo da shvate da njihova djevojka zna i govoriti. Konačno shvatiš koje boje očiju ima tvoja djevojka, na primjer. Dakle, prvi uvjet je fizička privlačnost, drugi uvjet je karakterna srodnost. Moje pitanje je, hvala Isusu Mariju, kako se prepoznaje karakterna srodnost? Recimo, karakterna srodnost prepoznaje se tako da ti kažeš A i on razumije A. Ti kažeš B i on razumije B. Drugim riječima, kužite se. Komunikacija teče. Nemate one veze gdje ste malo skupa, malo niste, malo jeste, malo niste. I onda kad vas sretnu prijatelji na cesti, pitaju vas jeste zajedno ili niste. Ovisno o tome u kojoj ste fazi. To znači razumijete se. Možda baš ne glasate za istu stranku, ali sve u svemu kužite se. Komunikacija teče, razumijete se dok razgovarate, imate nekakve zajedničke prioritete, vrijednosti i tako dalje. Između vas vlada nešto što bi jedan pobožni Židov rekao hebrejskom riječju šalom ili ti mir. Među vama postoji jedna vrsta koja se zove karakterna srodnost. Moje pitanje za vas je, da li je to dosta? Dakle, jednom kad otkriješ osobu koja ti je fizički privlačna i s kojom imaš karakternu srodnost, da li je to dovoljno za brak? Odgovor je ne. Znaš zašto? Zato jer postoji nešto malo manje ljudi nego u onoj prvoj kategoriji s kojom ćeš imati i fizičku privlačnost i karakternu srodnost. Ali ih ima. I đavao koji nikoga baš nikada nije pustio na miru, ti možda baš na posao pošalje osobu s kojom ćeš imati i fizičku privlačnost i karakternu srodnost. I šta onda? Kaže, moj brak je gotov. Zašto? Našla sam drugog. Sviđa mi se i pašemo si. Pa šta? To je najnormalnija stvar na ovome svijetu. To ne znači da je tvoj brak gotov. Pa ipak jako puno ljudi danas sklapa brak isključivo zbog toga jer se sviđaju jedno drugom i zato jer između njih postoji karakterna srodnost. Ali to nije dosta. Zato jer nije isključivo. To su brakovi holivudskih zvijezda koji su onda u braku 5, 6, 10 godina onda se rastanu. Zašto? Jer upoznaju nekog mlađeg ili neku mlađu. Dakle, da biste mogli prepoznati pravu ljubav, potrebna je fizička privlačnost i karakterna srodnost, ali to nije dovoljno. Sad se ti pitaš, pa dobro, šta još onda? Kaže Sveti Pavao, a sam Bog mira, neka vas po svema posveti i cijelo vaše biće, duh vaš i duša i tijelo, neka se besprijekornim, savršenim sačuva za dolazak gospodina našega Isusa Krista. Duh. Ti nemaš samo tijelo i nemaš samo psihu, nego imaš i duh. Pneuma. Pneuma. Što je to duh? Duh je onaj najdublji dio tebe. Duh je onaj dio tebe u koji đavao ne može ući nikada. On tamo nema pristupa.
To je onaj božanski dio tebe. I taj božanski dio tebe, koji se zove duh, proizvodi nešto što se zovu intuicije. Dakle, osim što ti je potrebna fizička privlačnost i karakterna srodnost, potrebna ti je duboka, intimna intuicija koja ti kaže da to je čovjek mojega života. Da, to je žena mojega života. Da, za njega ja bih dala svoj život. Da, za nju ja bih dao svoj život. Pošto imaš samo jedan život, taj jedan koji imaš, možeš dati toj jednoj osobi. I zato je to jedino što ti može dati dopuštenje da pristupiš u brak ili u neki drugi poziv, jer si svjestan, jer si svjesna da ti Bog šalje tu osobu. Intuicije daje Bog. E sad, postoji jedan mali trik. Te tri stvari moraš imati ti, ali te tri stvari mora imati on. Morate ih imati oboje, jedno prema drugome. A kako se to provjerava, imate li vi ovo treće? To se provjerava tako što te crkva, kad ideš sklapat brak, pita. U zdravlju i u bolesti, u dobru i u zlu ćete se ljubiti dok vas smrt ne rastavi. Što znači ta rečenica? Ta rečenica znači ne. Mi ćemo se ljubiti i poštovati u sve dane našega života kad je dobro i kad je teško, kad si zdrav i kad imaš gripu. To ne znači to. Rečenica u dobru i u zlu, u zdravlju i u bolesti znači ja ću tebe ljubiti i poštovati kad si ti prema meni dobar i kad si ti prema meni zao. Kad si ti za mene zdravlje i kada ti meni nanosiš bol, ja ću tebe ljubiti i tada. Ja ću tebe ljubiti bez obzira da li ti mene ljubiš ili ti mene ne ljubiš. Evo, to je prava ljubav. A ti kažeš sad na ovo, a tko to može obećati? Ja ti kažem, bravo. Znaš tko? Naprimjer, majka ili otac svome djetetu. Zamisli da jedna majka ili jedan otac kaže svome djetetu, ja ću te ljubiti i poštovati, bit ću ti otac, odnosno majka, tako dugo dok si ti dobar prema meni. A tako dugo kad me povrijediš, ja ti više nisam otac, nisam ti više majka. Je li to otac, odnosno majka? Pa nije. Ta osoba ne zaslužuje da se zove otac, odnosno majka. Ili zamisli prijatelja koji ti kaže, bit ću ti prijatelj u dobru, ali kad me povrijediš, ja ti više neću biti prijatelj. Bi li to bio prijatelj? Ne bi. Jer prijatelj ti je prijatelj i kad je dobro i kad si zao prema njemu. Kad si za njega zdravlje i kad mu nanosiš bol, on ti je svejedno prijatelj. Dakle, ono što vrijedi za brak, vrijedi za svaki odnos. Ako to isključiš, isključio si ljubav. Isus Krist mene nije ljubio samo onda kad sam ja prema njemu bio dobar, nego me ljubio i kad sam prema njemu bio zao. Isus Krist mene nije ljubio samo onda kada sam ja za njega bio dobar i fin i onda kada sam ja za njega bio zdravlje, nego i onda kada sam mu nanosio bol. Ljubio me i tada. I ako nema toga, nema ljubavi. Evo, to su tri uvjeta za to da prepoznaš pravu ljubav. I postoji jedna caka. To nije nešto što proizlazi iz braka. To je preduvjet za sklapanje braka. Ako ti već sada nemaš takav odnos sa svojom djevojkom, sa svojim dečkom, znači da se ne volite. Znači da se postavljate uvjete.
Znači da ste sklopili jednu vrstu partnerstva, a ne odnos ljubavi. I ove tri stvari traže se ne samo za brak, nego se ove tri stvari traže za svaki poziv. Ako si razmišljaš o tome jesi li za to da postaneš svećenik ili ne, moraš ispuniti ista tri uvjeta. Ne samo ti, nego i crkva s druge strane mora reći svoj placet. Mora reći da ti to imaš. Mora postojati fizička privlačnost. Mora ti se sviđat navještat evanđelje. Moraš ti se sviđati ispovjedati. Mora ti se sviđati pratiti druge na njihovom duhovnom putu. Mora ti se sviđati učiti druge moliti. Mora ti se sviđati pjevat, voditi misu. Mora ti se sviđati nositi crnu boju. Kaže, u čovječe, došao sam ovdje i još ću izaći kao svećenik van. Sve ovo što ti sad govoriš, meni se sviđa. Pitaj se. Pitaj se koji je tvoj poziv. Druga stvar, karakterna srodnost. Tvoj karakter se mora poklapati s time što želiš za sebe. Sa svećeništvom ili sa redovništvom. I treće, moraš biti spreman dati svoj život. Evo, dragi mladi, to su tri uvjeta da biste mogli prepoznati da li se zaista volite. Ja ću vam zato postaviti na kraju ove propovjedi tri pitanja. Tri pitanja koja će ti ukazati na to da li si na pravom putu ili nisi. Ako imaš dečka ili ako imaš curu, ako razmišljaš o svećeničkom pozivu ili redovničkom pozivu, prvi odgovor koji moraš sebe pitati, prvo pitanje koje si moraš postaviti je bi li dao život za tu osobu? I nemoj odgovarati s ovim ovdje, glavom, nego srcem. Bi li dao život za tu osobu? Ako je tvoj odgovor ne, nemoj biti luda. Nemoj biti lud i nastavljati vezu s tom osobom. Moje drugo pitanje. Je li to otac tvoje djece? Je li to majka tvoje djece? Gledaš njega, gledaš nju i pitaš se, ok, želim li da moji klinci imaju karakter poput njegovog? Žive životnim stilom kao što ona živi. Želim da njemu nalikuju, da njoj nalikuju. Ako je tvoj odgovor, ne daj Bože, nešto nije u redu. Moje treće pitanje. Zamisli za 20 godina da ti dijagnosticiraju Alzheimerovu bolest i da malo po malo gubiš sposobnost da se brineš o sebi. Ne znaš više, ne sjećaš se, ne možeš sam na WC, ne možeš sam u kupaonu, ne možeš sama jesti, treba ti pomoć. Moje pitanje za tebe je, u tom trenutku, da li želiš da on bude uz tebe? U tom trenutku, ako te netko treba hraniti, pratiti na WC, tuširati, oblačiti, da li želiš da ona bude uz tebe? Evo, to su pitanja koja si morate postaviti. Hodanje služi tome. Razlučivanje o pozivu svećeničkom, redovničkom, služi tome. I tu bismo još mogli staviti tri stvari koje nemam vremena objasniti, jer već previše pričam. Te se stvari mogu očitovati samo i jedino ako između vas postoji sloboda, ako između vas postoji nerazriješivost i ako između vas postoji čistoća. Bez slobode, ako jedno drugome namećete osjećaj krivnje, to jest oduzimate si slobodu tako da si namećete osjećaj krivnje u vezi,
nećete moći provesti razlučivanje kako treba. Drugo, nerazriješivost. Morate ući u tu vezu do kraja. Moraš staviti sve na kocku za tu vezu. Ne možeš biti u vezi, ali malo da, malo ne. I treće, čistoća. Čistoća ima puno razloga zašto je važna. Po meni najvažniji je taj da budete objektivni. Ako spavaš s drugom osobom, ti si svašta u odnosu na drugu osobu, ali nisi objektivan. A jedino što ti je potrebno prije braka je da budeš objektivan. Evo, ja bih tu stao. Dao sam vam neka uputstva za to kako se prepoznaje prava ljubav. Neka vam, dragi Bog, bude blizu. Neka vas prati na vašem putu razlučivanja kako biste rasli u toj pravoj ljubavi koja je naš istinski poziv. Amen.